Unatoč lošim vremenskim uvjetima, kiši i blatu, radovi na uređenju Šećeranskog jezera su u punom jeku. 3 dana su do završetka provedbe ovog projekta i ondje su završeni bagerski radovi, betoniranje, ozelenjavanje i već su postavljene klupe, a danas su postavljane i obje sjenice. Ekipa baranjamedia.hr portala posjetila je danas jezero i ondje zatekla evaluatora projekta Vjekoslava Radišića iz tvrtke Subra Consulting d.o.o. koji nepristrano prati provedbu projekta i o tome priprema izvješće kao sastavni dio završnog izvješća za Ministarstvo turizma koji financira provedbu ovog projekta. Danas smo ovdje sa evaluatorom projekta Obiteljsko izletište Šećeransko jezero. Iako nam je blato i kiša, vi uredno pratite sve aktivnosti koje se događaju na jezeru. 3 dana smo prije roka završetka projekta. Što nam imate za podijeliti? Što su građani rekli o jezeru, o radovima koji se događaju na njemu? Danas smo došli vidjeti radove. Tu su radnici, već vrijedno rade. Uvjeti su jako loše, blato je do koljena, pristup je jako otežan. S njima smo vidjeli koje je stanje radova, isto tako i sa članovima gradske uprave. Obavili smo neke evaluacijske zahvate, pričali smo sa ljudima lokalnima i od njih smo dobili par zanimljivih ideja kako bi mogli razviti dalje ovaj projekt. Što su rekli građani, što bi oni još voljeli vidjeti na Šećeranskom jezeru od nekih dodatnih sadržaja? Pa jedan od zanimljivih sadržaja koji bi se mogli vidjeti na Šećeranskom jezeru je definitivno posmatračnica za divlje životinje koje hodaju iz obližnjih šuma i dolaze blizu jezera. Mislim da je to bilo zanimljivo turistima, pogotovo koji dođu iz većih gradova koji nisu nikad vidjeli životinje u blizu. Tu su krda jelena, srneće divljači koje se slobodno kreću. Zakazana akcija bojanja drvene opreme je zbog kiše opet odgođena, no sva drvenarija zaštićena je s prvim baznim slojem i tako može čekati sunčano proljeće. Pod nadstrešnicom tribina na nogometnom igralištu NK Šampion u Šećerani, autogume su danas obojane u žutu i bijelu boju. Do 28. veljače biti će postavljene na dječje i pseće igralište na jezeru. Grad Beli Manastir je nositelj i glavni i odgovorni provoditelj projekta na terenu, pa smo porazgovarali s voditeljem projekta, dogradonačelnikom Živkom Jalšavcem, kako bi provjerili ide li sve po planu i hoće li obiteljsko izletište biti završeno do kraja veljače. Dogradonačelniče, 3 dana su prije kraja završetka projekta Obiteljsko izletište Šećeransko jezero. Kiša stalno pada, izuzetno puše, vremenski uvjeti su poprilično loši, na jezeru je jako veliko blato. Hoćemo li sve stići sa pripremama i hoće li sve biti gotovo na vrijeme? Evo, ja pretpostavljam da hoće, iako smo 3 dana pred završetak projekta. Danas su predviđeni najintenzivniji radovi u smislu postavljanja sjenica, klupa i ostalih elemenata koji su predviđeni za dječje igralište i igralište za životinje. Tako da, evo, procjena je takva da vremenske prilike će ipak dopustiti da završimo radove u predviđenom roku. Podsjetimo, obiteljsko izletište možete posjetiti od 1.3. ili čim vremenske prilike to dozvole, a radi se o projektu koji je grad Beli Manastir donio 77.240 kuna. Isti iznos u uređenje obiteljskog izletišta uložio i sam grad, a projekt je nastao na inicijativu lokalne konzultantske tvrtke koja je pripremila i potrebnu dokumentaciju za prijavu ovog projekta na lanjski natječaj Ministarstva turizma pod nazivom Korak više.